Moji prijatelji, ja vas pozdravljam ovom prilikom. Ovdje smo u novom naselju Jasenica. Vidjeli smo ovu zanimljivu, meni malo staru kuću. Dobro pamtim deku i baku koji su ovdje živjeli. Jer sam prolazio tudam dok sam išao iz škole. I ovamo je bila jedna druga mala, posve mala kućica koja je srušena do ove sušare. Tu se znaju njeni ostaci. Sada evo vidite, nema više nikog. Pokušat ćemo zaviriti u ovu kuću. Ovdje je bila ta mala kućica. Da vidjet ćemo ovu kuću. Da vidimo, možemo pronaći kakve ostatke prošlosti i da li se može ući u kuću. Vidiš kako se je živjelo nekad, ali živjelo se dobro. Tu su sličice koje su verovatno deca lijepila. Vidiš ti, ja ne mogu pravke ući, svaki put se trebaš sageti da bih ušao u ovu kuću. I opet se živjelo udobno. Danas imaju sve i nisu zahvalni. Instalacija je počepana. Zaista mali ulaz. Ali ovdje su ljudi lijepo živjeli. I u ovim malim sobama. Vidiš ti. Ne znam šta ima na tavanu, ali evo, gledaoci mogu zaviriti gor. Ja ne vidim odavde, ali eto. I vidiš ti kako je tu bilo, pod je svakako istrujio i propao dol. A malo ćemo mi paziti da ne propadnemo. Šti taj prozorčić. Ne znam zašto je služio. Ovo je pravoslavna kuća. I ne znam namjenu ovoga prozora. Ako neko zna, neka u komentarima kaže. Ovo je pogled bio koji će neko uvijek pamtiti. Tu prolazi dobra cesta, a pod samo što nije protonuo podavno. Da vidjet ćemo i ovu drugu malu kuću. Da vidimo šta ima ovdje. Taj mali prozor je odavde. I evo. Možda je tu bila ono kandiljo ili sveta ikona ili nešto na ovim prozoru. Verovatno, ali i ovdje moraš se sageti da bi uspio da izađeš. Te kuće za koju godinu neće biti kao ove donje. I tako. Ljudi sve prolazi. Ostaju samo djela. Možemo se sjećati. Taj čovjek je bio tu. Grožđe je bilo pored puta. Bio i makadam. I tu baš pored puta. Mi smo djeca išli iz škole. Od te prašine grožđe je svo bilo u prahu. Ali smo ga rado grabili sa ograde jer je bilo na samoj ogradi. I mogli smo ga vrlo lako dokačiti.
a onda bi ovaj gospodin izašao i zagalamio na nas, poneki čemu bi se i hitio nas, dece, učenika i tako. To je ovo po čemu se ja mogu sjetiti ovoga čovjeka. Da me i dosta puta otjerao sa tog grožđa koje evo ima još trag ovdje. Ono je tu negdje raste. Još je divlje, evo nešto uz kuću ide. Uglavnom gore je bilo kraj puta. Dokačali smo ga uvijek. A on su odatle vidjeli. Dok ja sada izvodim grožđe kraj puta da ljudi beru. Ali eto tako, nismo svi isti. Neko ti ne bi dao ni komad hljeba, želio bi da umre. To su ostaci domaćina nekadašnjeg. Neka mu je laka zemlja, ali ja ga sjećam se uvijek kao okrutnog i tako. Ne mogu rijeti ništa dobro. Grožđa više nema, evo kao što vidite, tu je bilo. Njega više nema. Ali ono kako je nas tjerao odavde, to je ostalo zauvijek. Šta da vam kažem? Ja bi da vas pozdravim i sve najbolje. Zapratite ovaj kanal, pretplatite se ko želi. Biće tu svega, sada ne možemo puno snimati zbog vlastitih problema, ali nešto eto ipak može. Pa ja vas pozdravljam gdje goste, da vam bude sve najbolje.